Ja sam Snježana Čavlik iz Hodošana, braća radi 42, imam dijagnozu distonija cervicalis, 48 godina mi je, jednostavno se već godinama mučim i živim na taj način. Distonija cervicalis je jako neobjašnjena bolest, stanje u biti koje grči vratne mišiće. Godinama sam se borila uopće doći do te dijagnoze. Sad sam na botoksu, jednostavno, nekontrolirano nam se vratni mišići greče. Ja sam Danijela Grabarević, iz Slavonskog Broda dolazim, imam 34 godine i majka sam djevojčice Tije, 8 godina, koja ima Hirschsprungovu bolest. Hirschsprungova bolest je bolest crijeva, znači bolest gdje u crijevnoj sastavu nema ganglijskih stanica i u tom kontekstu znači crijevo ne može raditi, nema mišićnih vlakana koja tjeraju stolicu van otprilike. I tu nastaju dijelovi crijeva koji se umrtve i postanu kao balon bez nikakve funkcije. Tu se zadržava naravno izmeti sve ti nekakve štetne tvari. To je davno počelo, negdje 2001. druge simptomi. Međutim, nisam znao o čemu se radi. Bila sam u Varaždinskim Toplicama, 2007. više sam išla na to da se radi o vratnoj kralježnici i tako. Međutim, fizikalne terapije mi nisu pomogle. Bilo koje masaže su mi samo olakšale trenutnu situaciju, tako da sam mogla na neki način barem malo funkcionirati. 2014. sam bila u bolnici Rebro, gdje mi je dijagnosticirana ta bolest. Dobila sam botoks. Prva doza botoksa mi je strahovito pomogla. Osjećala sam se puno lakše. Jednostavno, situacija je takva da to samo drži 3 mjeseca. Nakon 3 mjeseca su ponovno počeli grčevi i tako. I onda sam nakon toga 2 godine nisam dobila botoks i to vas jednostavno znate da vam mogu pomoći malo, međutim ništa. Sad zadnje vrijeme dobivam svaki 6 mjeseci botoks, evo sad sam dobila botoks 5 mjeseci i pol, ja sam sad znači u stanju takvim kakvim jesam, ja sam sad pod botoksom. Borim se, kako se kaže, živim od dana do sutra koliko mogu, laganima pokretima. Većinom to radim, me puno lakše da si glavu primim s jednom rukom i da na taj način prilagodila sam se da s jednom rukom napravim to što mogu napraviti i tako. I tako kakva jesam, zahvaljujući mojeg direktoru i tako koji me razumio, radila sam sve do 2014. Međutim, ona stvarno više nije išla, otišla sam na bolovanje. Bila sam na bolovanje nekih 3 godine. Za vrijeme bolovanja moja firma je otišla u stečaj. Ja sam automatski tako kakav jesam u tom stanju otišla na zavod. Na zavodu sam sad cirka 3 godine. Međuvremenu sam normalno pokušavala dobiti mirovinu. Išla sam sad već 3. puta na vještačenje. Međutim, od naše države konstantno dobivam odgovore da sam na stanju liječenja. Ja je rođena 2012. godine. Odmah pri porodu smo pretpostavljali da bi moglo eventualno doći do nekakve komplikacije vezane uz crijeva, jer i ja isto imam Hirschsprungovu bolest. U Petrovoj bolnici se rodila gdje smo upozorili liječnike znači da prvu stolicu, taj mekon, je u principu nekakav prvi pokazatelj eventualnih problema koji bi mogli nastati uslijed te bolesti. Međutim, kad sam ih ja pitala nakon 14 dana, mislim da je ona bila u bolnici jer je imala žuticu i tako dalje, oni nisu znali odgovoriti kakav je bio taj prvi mekon i kao vjerojatno je to bilo ok. Što nije ništa značilo, jer sad to vjerojatno
Kad smo mi došli kući nakon 14 dana, tad je već počeli prvi nekakvi problemi sa tom stolicom, sa nejedenjem, nedobivanjem na kilaži. I ja sam uslijed toga zamolila njenu liječnicu primarnu, znači pedijatricu, da nam da uputnicu kako bismo krenuli već s tom dijagnostikom, gdje je ona mene odbila. Nije mi htjela dati niti uputnicu, niti me uputiti bilo kome, jer je rekla da ja pretjerujem, da je to mala beba koja sad se prilagođava na hranu, život, jel, sve to. I tako smo mi jedno mjesec i pol dana se mučili, ona je plakala, mi smo svaku noć s njom provodili, jel, u tom, ne znam, deliriju, jer ona kad treba kakat, to je bilo vrištanje prestrašno. I nakon mjesec dana kad smo se išli vagati, te prve ona pred cjepivo nije dobila na kilaži nešto pretjerano, nešto tipa 200 grama i tu je već nije baš bilo dobro. Međutim i dalje doktorica je inzistirala na tome da nema potrebe za intervencijom. Ja sam otišla privatno kod pedijatra gastroenterologa i onda smo ušli na Rebru u sustav. Tamo nas je doktorica Omerza primila, napravila te nekakve prve obrade i rigografiju, biopsiju crijeva i znači to su te neke prve stavke koje bi eventualno pokazale, jel, da je problem u Hirschsprungu. I tada je nakon 2 tjedna došao nalaz gdje je potvrđena njena dijagnoza i tada smo išli na prvu dilataciju crijeva koja to je kao nekakav prvi stupanj, ne znam kako bi rekla, te obrade gdje oni dilatiraju crijeva, te vlakna malo kao zarezuju skalpelom gdje pokušavaju pustiti taj rektum, znači sfinkter i sve to. Prva ta operacija nije uspjela, nakon jedno mjesec dana je ponovno sve se nastavilo. Onda smo sa 4 mjeseca imali još jedan put. I treći put kad nas je liječnik uputio ponovno na dilataciju, ja sam to odbila jer sam mislila da to više zbilja nema smisla. On je tvrdio da je ultrakratki segment crijeva zahvaćen, što na kraju se pokazalo da nije bilo tako. Ponovno sam ja počela preko nekakvih vezica, Facebook grupa i svega tražiti nekog sa sličnim iskustvima jer je to zbilja rijetko i nisam nigdje mogla sad naći negdje, a pogotovo ne obratiti se, ako sad na primjer danas što imam udrugu, da nekom se obratim, da mi pomogne, da me uputi. Igrom slučaja sam naletila na jednu curu koja isto tako imala dijete sa istom dijagnozom, čak otprilike su i dobi bile iste. Oni su iz Splita i tamo je doktor Jurić bio jedini koji se uzeo, recimo, u koštac s tom bolešću i tu djecu je onako dosta dobro obrađivao. Mi smo stupili u kontakt s njim, rekli mu o čem se radi, on je rekao odmah pošaljite mi nalaze i to kad smo poslali rekao je da obavezno, znači treba operacija, da te dilatacije silne su bile u principu nepotrebne. I sa 10 mjeseci tinog života smo mi završili dolje u Splitu gdje je ona i operirana. Tu su odstranili 47 cm crijeva. Znači botoks nije terapija koja se daje više puta pa će biti bolje. Botoks je samo znači privremeno da se olakša situacija. Tih 2,5 mjeseca da se olakša. Međutim, znači ja zdravstveno nisam sposobna, to se vidi iz aviona, međutim svoje prava ne mogu nikako ostvariti. Da se osjećam bar malo kao čovjek, da se bar malo osjećam sklopu v tom pogledu da imam neki svoj status. Ja sam znači s 48 godina završila na cesti, bez primanja ikakvih, ne mogu raditi, ne mogu se zaposliti, nisam za mirovinu, evo čak sam i bila na upravnom sudu gdje sam morala platiti 2.500 kuna sudskog vještaka da bi naknadno dobila rješenje doma da mi se odbija to i tako dalje. Zatražila sam pregled gdje sam bila u Zaprešiću na pregledu kod doktorice. Prve riječi koje su bile a joj, pa vi ste po papirima zdrava osoba. Ja mislim da to sve govori koliko je to rijetka bolest, koliko znači stručni ljudi ne znaju o čemu, šta se radi. Sam došla na sud, pričao za sebe, niko mi nije tamo doživljavao i tako. U tom pogledu, odite svoje doktorici, odite tamo, odite tamo. Evo, ponovno sam pokrenula postupak. Prvo pitanje na pregledu za vještačenje je bilo da li bi ja htjela raditi. I jednostavno, dobim doma rješenje, opet odbijeno, opet tužba, opet ima tamo 90 zakona o lijepoj našoj Hrvatskoj
gdje ja u ovim uvjetima ne mogu ostvariti prava za mirovinu. Imam negdje cirka 22 godine radnog staža, nisam radno sposobno kaj se vidi iz aviona. Međutim, vještaci koji jesu po papirima ne znaju oni očito o kojoj dijagnozi se radi. Nije mi jasno ako HZZO znači drže po toj dijagnozi na bolovanju, stvarno uopće bez pardona, bez ikakvih problema i tako na osnovu samo te dijagnoze, kako onda znači nisi sposoban raditi, ostavijete na bolovanju, ali za mirovinu nisi. To je bilo točno na njen prvi rođendan. Tad je krenula ta priča s birokratskom stranom, jel? Gdje god sam pokucala na bilo koja vrata, svuda su mi bila vrata zatvorena i svi su me onako tu gledali čudno. Čak je bilo pitanja odakle vi to znate da imate pravo, ko je vama to rekao i tako. Iako imam pravo, znači samo su se čudili kako ja to znam, odakle meni te informacije. I jedna od stvari je bila recimo pelene. Znači jedna u principu banalna stvar gdje je liječnik nama u Splitu napisao preporuku za doznaku, rekao da te pelene imamo pravo dokle god ona ne savlada sama to kakanje. Kad sam ja došla kod naše doktorice, ona je meni rekla valjda mogu ja nešto učiniti za svoje dijete, mogu valjda te pelene ja kupiti. Mislim, prvo komentar je onako bio bljak, a druga stvar, imam pravo na to. Zašto bi ja kupovala nešto, a ona je tipa dnevno 20 puta kakala. Iz početka prvih 6 mjeseci, ne znam. Ja sam se uputila onda u Split ponovno, znači autom svojim doktoru, da on ponovo napiše za Molaču. Čovjek je bio izvrstan, on je sad pokojni, ali to je jedan od vrhunskih stručnjaka i čovjek koji ima srce valjda kao autobus, što ja kažem. On je ponovno napisao i izričito velikim slovom napisao da se to pravo majci mora ostvariti i nema potrebe da se osporava. Onda sam ja kod nas u Slavonskom Brodu u HZZ otišla. Koga god sam pitala, nitko nije znao šifru po kojoj bi oni njoj dali pelene i slične te neke stvari. Na kraju sam došla do ravnatelja i tu sam bila očajna već, plakala, nisam znala više, onako od očaja sam plakala, nisam više znala gdje, šta, kako. I on je onako rekao, ok, kao, dobro, napravit će se. Čovjek je zbilja bio ok. I nakon 5 minuta je, nakon 3-4 tjedna, u 5 minuta sam ja dobila tu potvrdu i sve je bilo ok. I tu smo ostvarili neko to prvo pravo na te pelene. Kažem, koja je jedna glupost, banalna. Čovjek normalno, čim je posao laganiji, to je meni teže. Znači, bilo koji posao, ja tako položio sam. Bila na Rebru, rekli su mi, primite papir s jednom rukom, presavinite ga i vratite ga s drugom rukom. Znači, taj položaj ruke. To. Evo. I tako da jednostavno, ne znam. U zavodu sam neki cirka 3 godine. Do prošle godine, do 5. mjeseca, tu sam dobivala naknadu. Posle te naknade su mi rekli na zavodu šta ćete uopće dolaziti ovdje. Šta ćemo s vama, šta ćete uopće k nama dolaziti. Jednostavno, ne znam, jednostavno, kako se ono kaže, u Hrvatskoj i za životinje se dobi poticaj. Da. Automatski tek s godinu dana možemo predati zahtjev u socijalnu skrb koji bi nam odobrili prava, znači dijete s posebnim potrebama, trajna oštećenja, uvećani dječji doplatak, invalidnina i slične stvari. Mi smo to predali da bi nakon 5 dana, ja mislim, dobili odgovor tu iz Brodske, naravno, podružnice, kako je zahtjev odbijen jer je dijete izliječeno. I ja sam tu digla isto hajku, pisala žalbu, žalila se i tako dalje. Oni su onda drugi put smo dobili kao odobrenje, eto, na godinu dana, koje valjda su nama, eto, da nam izađu u susret, ne znam, učinili uslugu. Ne znam, to je tako nekako izgledalo sve, natezalo se i bilo je dosta neugodno. I nakon godinu dana kad je prošlo, znači na drugi rođendan smo išli na novo vještačenje gdje je bila jedna druga doktorica. Ona je meni u startu rekla, ja ne znam puno o toj bolesti, ja ne znam puno niti o samom tijeku nastavka te bolesti. Ja mogu sad njoj staviti, kaže, 2 godine, toliko mogu po zakonu, jel, kao vještačenje ograničiti. Ja ću vama napisati nalaz, činjenica je da je dijete bolesno, činjenica je da dijete ima, znači, neizlječivu bolest i tako dalje. I to je prošlo stvarno ok. Onda smo sa 4 godine išli ponovno.
tu su nam odobrili još na godinu dana. I kad smo s 5 godina išli, tada su nam u principu ukinuli sva prava iz glupih razloga koje su navele. Ja sam naravno ponovo radila i na to žalbu. Recimo, doktorica je isto došla nekako iz Osijeka, ne znam, čak ne znam ni koje struke. Pitanja su bila tipa koja rijeka teče kroz Slavonski Brod, djetetu od 5 godina. Ja sam u toj žalbi napisala da bi voljela da oni meni objasne po kojem kriteriju se rade ta vještačenja. Da točno se, valjda se zna nekakav proces po kojem vještačenje ide. Dobila sam odgovor samo da neće ulaziti u taj dio priče, svaki doktor za sebe vještači i tako dalje. Problem je taj što recimo u Splitu ta moja kolegica koja isto ima dijete s posebnim potrebama i sa istom dijagnozom, oni na primjer nisu ostvarili prava na te pelene. Prvotno, što sam ja ostvarila. Njima su odbili. Nakon ne znam koliko vremena su oni uspjeli to dobiti. A obrnuto je ovdje bilo sa vještačenjem. Oni dan danas imaju i invalidninu i uvećan dječji doplatak i status. Ja nemam ništa. Meni je s tih 5 godina sve ukinuto jer čak je doktorica rekla u jednom trenutku pa zašto ste išli raditi? Meni kao mami. Mislim, to se vas ne tiče. Ja radim zato što mislim da je bolje da radim nego da sjedim kod kuće. Ona je sad ipak koliko toliko dobro i nema potrebe da ja budem s njom 24 sata. Imam pravo kao imala sam do 8 godine. Ja sam sa 5 godina prekinula to pravo i otišla raditi. I ona meni rekla u smislu kao pa šta nisam ostala kod kuće, to bi se drugačije gledalo. Evo recimo zašto. Mene i to zanima zašto. Kakve veze to ima? Jel? I uglavnom mi smo tu dobili odbijenicu. Kad sam ja se žalila, oni su meni napisali u tom rješenju da oni meni nisu ukinuli prava, odnosno trajno oštećenje i dalje se kao vodi kao trajno oštećenje, ali nemam pravo ni na dječji doplatak, ni na invalidninu, na ništa. Zašto? Ne znam, nisu mi objasnili, nitko se nije tim pozabavio i kažem, to su neke stvari koje nisu fair ako smo, ista dijagnoza, ne može u Slavonskom Brodu biti drugačije nego u Splitu, Zagrebu, Dubrovniku ili bilo gdje drugdje. Znači ili imamo svi ili nema niko. I to nije sam s našom bolesti problem, to je puno drugih bolesti, ali evo, ja znam iz svog slučaja i iz prve ruke, dakle. Nemam nikakav status, to je jako, jako žalostno. Znači, za svaku kunu koju trebam, ovisim o drugim osobama. Da li će se neko smilovati i dati mi ili ne. Nije to sad u pitanju par mjeseci i tako. To je znači ništa je tako. Situacija niti ovdje niti tamo, kako se kaže. Ovo je naša Hrvatska lijepa. Igra se samo ping pong, odite tamo, odite tamo. Pa rekao, ajde, još koji dokument. Odite ovdje, odite tamo. Odite kod psihijatra. Pa nisam bila na bolničkom liječenju. Većinom to pohađa žene. Budite hrabre. Budite hrabre, borite se. Okolina da vas svača, ne svača vas. Ne može to normalno čovjek shvatiti. To stanje koje je, uvijek je obitelj koja je uz vas.